grazie. Io sono dopo di pagare. Come? Ma cos'è? Niente, già che la prima volta è tutto. Ma siamo in costruzione. Non faccio niente. Non Projekt Zajednica sa srcem jedan je od 9 projekata organizacija civilnog društva koji su ugovoreni u sklopu EU programa dodjele bespovratnih sredstava, podrška programima organizacija civilnog društva aktivnih u području volonterstva za jačanje gospodarske i socijalne kohezije koji će se financirati iz operativnog programa razvoj ljudskih potencijala. Projekt će poticati razvoj kvalitetnih i održivih programa volontiranja te promicati vrijednosti volonterstva i njegovu važnost za društveni i gospodarski razvoj u Republici Hrvatskoj. Ukupna vrijednost projekta Zajednica sa srcem je 119.935 eura, od čega 85% financira Europska unija i Vladin ured za udruge, te sufinanciraju naši dragi partneri u projektu. Provedbena tijela su već spomenuti Ured za udruge i Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva u Republici Hrvatskoj. Nositelj ovog projekta je Udruga X sa 5 partnera iz lokalne zajednice. To su Grad Petrinja, Udruga pomoć starijim osobama iz Petrinje, Udruga osoba s invaliditetom Sisačko-moslavačke županije, Dom za starije i nemoćne osobe iz Petrinje te Dom za psihički bolesne odrasle osobe također iz Petrinje. Suradnici u ovom projektu su 4 srednje škole na Banovini, dakle Srednja škola Petrinja, Srednja škola Glina, Srednja škola Ivana Trnskog iz Hrvatske Kostajnice i Srednja škola Topusko. Očekujemo da će se provedbom ovog projekta kroz 18 mjeseci, kojeg financira Europska unija i Ured Vlade Republike Hrvatske za udruge, povećati broj građana koji sudjeluju u volonterskim aktivnostima, kao i broj organizacija civilnog društva i javnih ustanova koje provode kvalitetne volonterske programe. Nijedan projekat ne smije proći po meni, da grad u njemu ne učestvuje. Ni u jednom trenutku ne želim da politički poentiram. Ja sam volonter, kao isto kao i vi neki, i ponosim se na to što sam volonter. Smatram da u budućnosti moramo raditi na još jako puno projekata. Drago mi je što inicijative građanske i sve one ostale inicijative koje dolaze prije svega kao svakoj politici da budu jedan dobar korektiv, korektiv koji će nas usmjeravati eventualno da ne odemo u krivi smjer. Vi ste kao Udruga X ostali ovdje jednom, ajmo reći, građanska inicijativa koja dobre ideje pokazuje, zato ćete od grada dobiti u budućnosti podršku i tu neće biti uopće ništa u pitanju. Pa evo, ja kao ravnateljica novoga doma za psihički bolesne odrasle osobe u Petrinji imam zadovoljstvo što sam evo odmah se pridružila jednom jako lijepom projektu i podržala sam ga zaista kada ste se vi, kada se Udruga X obratila našoj ustanovi. Mi smo pronašli ovdje interes za našu ustanovu, a on je svakako širenje ustanove prema van, povezivanje sa zajednicom kroz rad volontera. Inače, Dom za starije i nemoćne u Petrinji skrbio preko 400 korisnika starijih i nemoćnih osoba. I mi već niz godina surađujemo i sa Udrugom X i sa volonterskim centrom. To nam izuzetno pomaže u našem zajedničkoj brizi za starije sugrađane našeg grada. Potreba za dodatnim volontiranjem postoji, jer sa samim tim naša djeca, naše odrasle članovi će izaći iz okvira svoga doma. Inače, jako dobro surađujemo sa volonterskim centrom Petrinja i sa Udrugom X kojim redovno surađujemo. Imamo neke programe s njima i veselimo se i daljim programima za volontiranje. Da ti mladi ljudi, ne možete vjerovati da u Petrinji ima toliko mladih ljudi koji dođu, pomažu drva nam slagati tim starcima, radimo neke filmiće s njima i velim, jako sam zahvaljujem Udruzi što nas je pozvala da budemo partneri u ovom projektu. Mi smo u Srednjoj školi Petrinja uvijek otvoreni za suradnju, za sve aktivnosti i projekte koje su na dobrobit zajednice, a imamo oko 600 mladih izvrsnih ljudi u školi koji su spremni uvijek na pomoć neku i mislim da je danas jako vrijedno poticati razvoj empatije, solidarnosti i da je ovaj projekt zato izuzetno vrijedan, ne samo za one kojima će biti namijenjen kao korisnicima, nego i za mlade ljude koji će u njemu sudjelovati kao volonteri.
Projekt Udruge X Zajednice sa srcem je nastavak dosadašnjih aktivnosti u stvaranju održivih, kvalitetnih volonterskih programa. Kako Petrinja ima najvišu stopu nezaposlenosti u Hrvatskoj, izuzetno je vrijedno volontiranje za razvoj vještina i kompetencija članova zajednice, a posebno socijalno isključenih i marginaliziranih skupina.